registracija i priprema za lansiranje pokazuju da ovdje u Hrvatskoj imamo tehničku spremnost za sudjelovanje u visokotehnološkim i svemirskim projektima. Ova misija također ima širi značaj. To je prva hrvatska kockica u svemiru, ali kockica koja ide u svemir, koju šaljemo kroz prijateljstvo i zajedništvo s partnerima iz Europske unije. CroCube nas povezuje s međunarodnim partnerima poput Slovačke, Češke, ali i Šine. CroCube je također novi poticaj i daljim koracima Hrvatske prema članstvu u Europskoj svemirskoj agenciji. Ono što je možda najvažnije, da CroCube otvara vrata za budućnost Hrvatske. Ovo je prvi korak prema prepoznavanju postojećih kapaciteta i stvaranju pretpostavki za razvoj lokalnih tvrtki i inovacija u svemirskom sektoru. Naš tim od 30 članova u proteklih godinu i pol dana pronašao je otprilike 6 lokalnih tvrtki spremnih za izazove koje nosi svemirska industrija. Uvjereni smo da naš primjer lansiranja CroCube-a motivirati će još više tvrtki i stručnjaka da se usude sanjati i ostvariti svoje snove u svemiru. Prva hrvatska kockica je dokaz da je svemir moguće pohvaliti iz Hrvatske. Hvala. 3, 2, 1. Dame i gospodo, prvi hrvatski satelit na hrvatskom satelitu. Svima vama i zastupnicima u svijetu, da slučajno prašana je pohvali. Pozdravljena je još sugurati da Hrvatska postane dio u svijetu. Znači, Falcon 9 raketu, Maska, SpaceX, s nekoliko razloga, to se dobro.